Kakav je osjećaj osvojiti duplu krunu? Pa evo, ne znam, rijetko koji igrač u svojoj karijeri osvoji duplu krunu i evo, fenomenalan osjećaj. Slavili smo s našim navijačima, izmorili smo se, možda je pritisak učinio svoje, ali uspjeli smo. To je na kraju najbitnije. Kako su generalno bile očekivanja samo pred ovu utakmicu? Pa ništa, mi svaku utakmicu idemo na pobjedu, znamo da imamo kvalitet. Velež isto dobra ekipa i evo, mislim da je bila rovovska bitka, učinio je pritisak svoje, kao što sam rekao, mi u prvenstvu nismo imali toliki pritisak koliko smo, zato što smo ranije osvojili prvenstvo, ali u kupu na njevu malo bilo pritiska, to se vjerojatno i vidjelo, ali evo, uspjeli smo svoje. Koliko vam je značila i podrška vaših navijača na današnjoj utakmici? Kako nije značila, evo, bilo nam žao što nije bilo više navijača, što nije pušteno više karata, ali sve u svemu dobra atmosfera bila, baš smo uživali, evo, sve na